Brojni zvaničnici, članovi porodica, poginulih boraca i građani prisustvovali su obilježavanju 26. godišnjice od stradanja 6 pripadnika JNA u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu. Vidno potresene porodice stradalih žale što se danas, kako kažu, nisu mogli okupiti na mjestu stradanja. Borit ću se, Zdravko, sine, dok živim i živjeću da dokažem pravdu i za te, i za tvoje drugove, i za sve oni koji su poginuli nedužno. Borit ću se da dokažem za koga ste služili i što ste morali tu da bude. Zar treba nešto reći zaista, ljudi, pa ne čuje svijet u slobodnoj Bosni i Hercegovini, da mi ne možemo mirno da odemo, da položimo vijence, da položimo cvijeće, da budemo na mjestu gdje su ih nedužne pobili. 26 godina kasnije još se ne zna ko je pucao na vojnike bivše JNA. Paralelne istrage su vođene u Bosni i Hercegovini i Srbiji, ali bez konkretnih zaključaka. Jedno zadovoljenje pravde, kako je poručeno iz Miljevića, je da se nastavi istraga i da u ovom predmetu dođe do sudskog procesa. Znate da ima i odluka Ustavnog suda i mi smo u skladu sa tom odlukom i poslali dopis tužilaštvu Bosne i Hercegovine i tražimo ne da nas izvijesti o sadržaju predmeta. Mi smo potpuno svjesni da takvu informaciju ne možemo da dobijemo. Već da nas izvijesti koje su korake preduzeli kako bi se donijela tužilačka odluka. Zločina nema manjih i većih. Zločini su i nema manjih i većih zločinaca. Zločini su zločini i dok svi narodi ne shvate da su u njihovim redovima i bili i jedni i drugi, dakle i zločinci i oni koji obilježavaju na ovaj način kao što mi danas obilježavamo ovaj dan. Mi obilježavamo ovaj datum, ne obilježavamo ga na licu mjesta tamo gdje se to desilo iz poznatih razloga, zato što Kanton Sarajevo nije se udostojio da nam da dozvolu da podignemo spomen ploču, da na naš pravoslavni hrišćanski način to obilježimo. Gradnja spomen obilježja navodno je sporna zbog sadržaja koji bi bio ispisan. Sve do prošle godine delegacija predstavnika entitetske vlasti, boračkih organizacija i porodice stradalih počast su odavali u Dobrovoljačkoj ulici.